I sada nek netko kaže da ne možemo u Europsku uniju, a toliko toga znamo, pa čak i naučiti psa trikovima. Nova je to knjiga Danijele Stanojević-Majerić s kojom je bila naša Maja. Danijela Stanojević-Majerić za svoj život kaže da nije običan. Imala je čak i neobično vjenčanje, od vjenčanice do torte. Čak su joj i radni dani neobični, jer često ne zna koji je zadatak sutradan čeka kao novinarku na Hrvatskoj radioteleviziji. Ja sam upisala fakultet političkih znanosti, smjer novinarstvo, na veliko iznenađenje mojih roditelja koji su valjda očekivali da mene ću biti arhitekt ili liječnik, nešto normalno zanimanje se tražilo. Prošla je i neobičan novinarski put. Počela je u Dobro jutro Hrvatska, nastavila u emisijama Dobar dan, Dan za danom, Drugi format i Drugi red partera, a radila je dokumentarce i pisala scenarij za reality show. No pritom je zapazila kako s prijateljicama s drugih radnih mjesta dijeli ista zapažanja. To je zanimljivo što se koriste ti engleski nazivi za određene funkcije koji bolje zvuče na engleskom nego na hrvatskom. Pa evo recimo content assistant, vi sad mislite to neka osoba koja je, Bog te pita šta taj radi, a on je zapravo tajnica, ne? To je tek jedno od iskustava koje je poslužilo kao platforma za njezinu zbirku priča koje je počela pisati još 1998. godine. Vjetar u leđa dobila je nagradom FAKA za najbolju kratku priču 2001. godine. To je bila jedna homoerotična priča, tada vjerojatno vrlo provokativna. Zapravo to je za mene bio jedna velika pohvala. Ne? Tada sam zapravo shvatila da evo kao mogu pisati. Ne? U svojem književnom prvijencu Nauči psa trikovima govori o urbanom životu i gubitku identiteta u suvremenom društvu. Jedan ironični naslov koji hoće reći da nas uče trikovima od kako se ne zaposlimo pa do naše penzije, a isto tako i u životu, recimo među ljudskim odnosima. No postoji izlaz, ljubav. Iako sama autorica u svakodnevnom životu nije vulgarna, u pričama vulgarizme promišljeno rabi kako bi naglasila frustracije, a s njima se obračunao Ante Perković, preko svojeg prvog iskustva. Ja se iskreno nadam da je sad bolja nakon svog posla što smo Danijela i ja napravili na njoj. Danijelu znam jako dugo, pa je to bilo jedan, na neki način je ona meni poklonjena povjerenja, jer ja nikad prije nisam uređivao književne tekstove. Uvodnik je napisala Krune Tarle, a naslovnicu je ilustrirala Irena Škrinjar. A priča Sarma je zaživjela i kao neobičan glazbeno-kazališni komad s redateljskim potpisom Marija Kovača. Ko malu mini operetu, recimo, te priče smo napravili sa bendom Dada Džihad, koji je prije par tjedana svirao na Bijenalu i sad nekako to je forma s kojom se igramo. Danijela nastavlja neobičnim naslovima. Kako ubiti svekrvu, njezino je sljedeće djelo i za razliku od provokativnog naslova propituje ljubav prema sinu i muškarcu iz kuta majke i žene.